Moji dragi gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam nešto više govoriti što će se dogoditi svima vama ako pojedete jednu šaku, što je nekakva preporučena dnevna doza organskog super zdravog kikirikija. Jer je to kikiriki koji je jedini zdrav, sve ostale koji su špricani, toksični, nikako ne želimo unositi u tijelo. Međutim, pravi organski kikiriki ima određene zdravstvene blagodati koje ćete saznati u današnjoj emisiji. Kikiriki je povrće koje se ubraja u porodicu mahunarki i oko ga mnogi smatraju orašastim plodom. Potiče iz Južne i Središnje Amerike, a u Europu je stiglo u 15. stoljeću. Čovjek za svoju prehranu koristi sjeme kikirikija koje je bogato proteinima, vlaknima, željezom, cinkom, vitaminima E, vitaminima K. Kikiriki se jede samostalno ili se od njega proizvodi maslac ili ulje ili brašno i druge situacije. Ono što mi danas apsolutno znamo, kikiriki je, kako bi rekao, omiljen, ajmo reći pod navodnicima orašasti plod velikom broju osoba. Ključ je normalna preporučena dnevna doza. Koliko vam stane dlanu jedne šake, toliko ga idete dnevno. Ali, kad računamo onda i sve moguće druge orašaste plodove i sjemenke koje vi jedete. Dakle, smijete, ako hoćete, jednom dnevno šaku kikirikija, to je sve što se tiče tih vrsta plodova. Međutim, vi kada tako nešto radite i uzimate, moramo reći da je nutritivno prilično velik, jer ima 567 kalorija u 100 grama, pa njenu konzumaciju treba prilagoditi vlastitim dnevnim kalorijskim potrebama. Ova mahunarka je bogata olejskom kiselinom, zdravom masti, koju nalazimo i u maslinovom ulju, a bogata je i antioksidansima. Kikiriki je bogat polifenolima, primarno sastojkom imena P-kumarinska kiselina, a upravo pečenje povećava udio ove kiseline u samome tijelu, što je nevjerojatno bitno za konzumacija kikirikija u umjerenim dozama ima čak preventivno djelovanje na sami dijabetes. Jer vi kad uzimate zdrave masnoće, jako blagotvorno djeluje na funkciju vašeg šećera u krvi. Dakle, umjereno korištenje kikirikija preventivno djeluje na sami dijabetes. Kikiriki je bogat mononezasićenim masnim kiselinama, vrstom masnoća koje pozitivno utječu na zdravlje srca i kardiovaskularnog sustava. Smatra se da ova vrsta masnoća snižava rizik od razvoja bolesti srca za čak 21%, što je jako bitno za reći. Dakle, preventivno, čak blagotvorno u prilično velikom broju osoba pomaže kod srca i krvnih žila, što je najgore bolesti modernog čovjeka, dobra blagodat, jel tako? I nećete vjerovati kako su to dobre masnoće, uklanjaju na loše masnoće iz tijela, isto tako će vam jako dobro djelovati na funkcioniranju vašeg žučnog mjehura, čak preventivno djeluje na smanjivanje rizika od nastanka žučnih kamenaca. Ko bi rekao, kikiriki. Dalje razmišljajte, dodatno kikiriki je bogat resveratrolom, izuzetno snažnim antioksidansom. O njemu sam već pričao na mome kanalu. Resveratrol sprečava vidljivost znakove starenja, produžuje život, potiče zdravlje kože, zdravlje mozga i puno toga. Resveratrol je jedna genijalna kemikalija koja se nalazi u našem tijelu, u namirnicama i slično, i kada god možete uzimajte resveratrol. Ono što je recimo interesantno za njim, on se smatra jednim od najboljih prirodnih lijekova za smanjivanje vidljivih znakova starenja. Dakle, bole, vidljive znakove starenja. Resveratrol danas znamo produžuje život i puno toga. Dakle, koristeći kikiriki uzimajte resveratrol u prirodnoj formi, što je jako bitno za reći. Iako se radi o kalorijski visokoj vrijednoj namirnice, studije potvrđuju da osobe koje u prehrani imaju kikiriki imaju manje problema sa viškom kilograma, što je recimo jako bitno za reći. Jer vi kad koristite orašaste plodove, umjereno, oni su prilično zasitni, oni imaju puno kalorija, ali ih jedete umjereno. Tako i s kikirikijem. Pojedete kikiriki, vjerojatno ćete satima biti siti i neće vas tjerati da jedete na loše namirnice koje vas još više debljaju. Kikiriki i njegove zdrave masnoće vam jako dobro djeluju na funkcioniranje vaše kože. I ono što mi danas itekako znamo, kikiriki čak štiti zdravlje bubrega. A osobito je dobar kao preventiva za bubrežni kamenac koji ima veliki problema.
Ono što možemo znati, kikiriki ima još određene druge zdravstvene blagodati koje vam u današnjoj emisiji neću reći. Ključ je, kao i uvijek, tražimo organski proizveden kikiriki, jer nažalost velika veličina ovih mahunarki se šprica otvorima, pesticidima, herbicidima i to nikako ne želimo konzumirati. Međutim, umjereno, pravilno konzumiranje samoga kikirikija može na neki način čak poboljšati vaše zdravlje. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.